U ovo doba godine miris krafni je u zraku, ali doslovno priznajte, a kako tek miriši tvornica, panpek tvornica koja proizvodi krafne, saznaćete u ovom videu, mi smo danas imali priliku posjetiti tvornicu i saznat sve o procesu izrade panpek krafni. Da li ste znali da je to receptura a, stara 30 godina i od tad se proizvodi identična krafna punjena isključivo marmeladom od marelice, cijeli ovaj postupak bio je toliko zanimljiv, a miris u zraku ne mogu vam opisati. Priznajte, ali vam se sad jedu krafne.